Danima se bura igrala s odbačenim plastičnim vrećicama. Mnogo ih je s obližnjeg odlagališta završilo na stablima i ostalom raslinju preko puta ceste. Neugledan prizor kod skretanja za naselje Diklo, poznati turistički dio Zadra. To su bile stvarno ekstremni vremenski uvjeti, bura je puhala preko 200 na sat, inače to bude uvijek u okviru našeg odlagališta i u okviru naše žice. Mi imamo lako prenosne ograde koje služe za zaustavljanje tih takozvanih lakih frakcija i inače ona obavi tu funkciju i zaustavi te vrećice koje ovog puta jednostavno nije bilo moguće. Poneke vrećice dolutale su i do polja i kuća u Diklu. Mještani kažu nije prvi put. Puše jači vjetar, onda sve nosi dole sa smetlišta. Ne samo ovdje po kućama, nego općenito ovdje po polju. Tako da ima toga. Sve što može nositi i dignuti vjetar, to leti okolo. A gradska vlast nešto mora poduzeti. Stalno pričaju o nekom deponiju, da će nešto sanirati, da će izgraditi. A sada se sanira trenutačni problem. Radnici čistoće pokušavaju počistiti nered kojeg je bura ostavila za sobom. Čim se smirala bura, mi smo odmah angažirali tim ljudi koji vrše čišćenje, uklonili smo dosta toga i pa očekujemo još jedno sigurno 10-ak dana da će trajati taj proces. Sakupljene vrećice vraćaju se tamo gdje im je mjesto, u sortirnicu pa na reciklažu, jer osim što nisu lijep prizor, štete okolišu, te nikako ne bi bilo dobro da nošene sljedećim jačim vjetrom završe u moru.